Pa mislim da je ovo predivna poruka i mislim da je predivan početak da se probudi svijest u ljudima za pomoć nekom koji je malo less fortunate nego mi. Mislim da u životu sve ostalo što imamo da je najvažnije zdravlje, posebno djece i zapravo večeras smo ovdje da bi pomogli roditeljima bolesne djece da imaju smještaj kad dođu ljudi koji nisu u Zagrebu. Mislim da je lijepo raditi dobro, mislim da je dobro biti dobar, mislim da je lijepo pomoć ljudima ako to možeš, a i da je zapravo nema, to te podsjeća na nekakve vrijednosti u životu koje zapravo svi zaboravljaju. Ovo je druga večera s porukom. Na prvoj sam bila kao gost. Tako da mi je jako drago što sam ovdje, jer je stvarno ugodna atmosfera, ljudi se i međusobno poznaju i prilika je za još bolje upoznavanje. Ali svi su jako veseli, opušteni i baš mi je ugodno. Pa udruga roditelja djece oboljele od malignih bolesti je osnovana 2008. godine i 2011. smo krenuli sa inicijativom uređenja onkološkog odjela. To nam je bilo jako važno jer smo vidjeli da su uvjeti katastrofalni u Klaićevoj bolnici. Nakon toga su se rodile mnogobrojne ideje kako bi mogli pomoći djeci. Nabavili smo jedan jako dobar aparat neurofeedback za ublažavanje posljedica kemoterapije i zračenja, što nam je jako važno. A od sljedećih projekata je osnivanje rehabilitacijskog centra koji će biti jako važan za našu djecu. Čast mi je biti večeras ovdje dio ovoga prekrasnog projekta i prije svega kao gošća našeg divnog domaćina Ante Vrbana. Vrlo rado i sa zadovoljstvom sam se odazvala. Što se tiče cijele ove večere s porukom, primijetila sam to već dugo da traje, da je to zapravo kontinuirani projekt i da uvijek ima prekrasne domaćine i da se radi zapravo o različitim udrugama, jer kao što znamo u Hrvatskoj postoje brojni ljudi, udruge koji uistinu trebaju pomoći, kojima je teško. Evo, drago mi je da postoji ovakav jedan prekrasan projekt koji kontinuirano pomaže raznim udrugama. Evo, i nadam se da će se još dugo održati i nastaviti. Iz aspekta majke jedne ne želim ni pomisliti u principu kako se osjeća roditelj čije dijete boluje od neke maligne bolesti. To što se tiče tog aspekta. Što se tiče Blessed Food, odnosno večere s porukom, to je večera, tu je poruka vrlo jasna. Ona potiče zajedništvo, jedno međusobno druženje i potiče nas na razmišljanje, a u principu ono što najbolje možemo napraviti našim druženjem osigurati nečije bolje sutra. Moram priznati da mi se jako sviđa jer smo se tu svi okupili zbog jednog lijepog i plemenitog cilja. Družimo se, pričamo, razgovaramo, vidim ljude koje možda zbog posla i zbog ritma života i ne stignem vidjeti preko tjedna. Mislim stvarno da je večera s porukom demonstracija ljubavi na djelu. Svaka ideja koja u osnovi nosi pozitivnu poruku je dobrodošla. Dakle, svako normalan će podržati akciju koja u sebi ima pozitivnu poruku i želju. A ovo se čini da bi se pomoglo. Odlična ideja i da je trebaju pozdraviti u svakom slučaju i mislim da bi se moglo naći dosta ljudi koji su dovoljno poznati i na neki način privlače druge ljude. U krajnjoj liniji ljudima treba pomagati cijelu godinu, ali nije poanta samo pomagati 3 dana u godini, nego pomagati svaki dan, ne koliko se može, naravno. Lijepo je, mislim da večeras su ovdje puno mojih prijatelja, mojih poznanika, dosta obitelji. Htio sam da ovo bude jedna topla atmosfera među ljudima koji se svi osjećaju dobro, jedan među drugim i da pomognemo svi zajedno.